Tu zapravo otvaramo ovaj drugi dio ovoga, drugu cjelinu to je odnosno top trendove primjene ai u zdravstvu. Um, izvukli smo dva grafa, jedan je utjecaj umjetne inteligencije i machine learninga na, na outcome, kako se zove, kod, u američkom zdravstvenom sustavu i oni zapravo ovoga pokazuju da ovaj sivi i crni dio zapravo pokazuje da još ima ovoga popriličnog prostora za napredak. Uh, i drugi graf uh, pokazuje odakle zapravo dolaze a i patenti odnosno gdje se, gdje se na neki način razvijaju tehnologije koje se primjenjuju ovoga u zdravstvu a tu je uh, tu je eu praktički na začelju i te tehnologije uh, i patenti zapravo dolaze iz kine SAD-a, japana pa čak i ovoga i koreje na razini recimo sa Europskom unijom. Znači, Europska unija tu ovoga na začelju. A, e, u tom kontekstu baš ovoga bi zamolio onda a, vas. A, a, da, li, a, da li postoje neke AI te, a, primjena AI, a da li u nekim segmentima možda u ovom trenutku a, predsjenjena odnosno u nekim područjima podcijenjena? Gdje, gdje vidite tehnološki prostora u principu za za ove suradnje koje sa Medih radi, s obzirom da ste fokusirani i na i na zdravstvo? Pa, pa mi, to jest jedan od, mojih kolega, konkretno već niz godina surađuje na medical imaging u histopatologiji sa kinom se boli retine. Znači, to je medical imaging i mislim da je tu da su tu stvari dovoljno zrele. Zato se ih dešavaju. E, zašto? Zato što jednostavno ima dovoljno podataka to su slike. Tehnologija je jako zrela i e, mislim da tu ima i najviše patenata, najviše primjena i to cijelo svijetu. E, mislim da je to zrelo i to, tu, to je pokazano kroz uh, iznastvene znanstvene studije i znanstveno tehnološke studije da, su, da je tu AI bolji od ekspera. To je jednostavno nema diskusije. To će biti primjenjivano uz naravno intervention i decision making. Uh, što se tiče patena, ako mogu, znači, Istina je, u Americi se puno više patentira, nekako je klima, oduzetnička, smi i sve to skupa su hrabri i i bolje se rade timovi, bolji rasu. Evropa, u stvari, kad vi pogledate patente u AI za health, 21. godina, 60% je u Njemačkoj, dvadeset dva posto je u nizozemskoj sve ostalo po jedan 1 ili nijedan posto u je nula ali ispod jedan znači nema drugo je specifičnost znači tih 75% pet u europi su dvije firme i možete pokazati koje su u Resu, njemačkoj i nisoci sales i firms. Dakle, ogromne firme sa ogromnim iskustvom, ogromnim resursima i prema To je logično da se to tu dešava. Znači, principu patentiranje i inovacije idu research knowledge. Ok, hvala. Imamo još jednu firmu ovdje koja je, u principu koja se bave i researchom i i tim područjem a, a... ja bih samo dodao komentar jedan da se nadam da će sen promijeniti ovoga, ovu statistiku na, za Hrvatsku i za Europu jer upravo smo krenuli u, a, u taj ciklus patentiranja certificiranja i, i samog uređa samog a, tog di, a, projekta produkta i to je bio jedan od razloga zašto smo se i obratili a, AI for Health Crow, a, tako da evo ja se nadam da će to mislim da je evo bar iz ovih nekih inicijalnih iskustava što smo s nekim konzultantima razgovarali ona kod nas i u hrvatskoj i u europi je ono regulativa i puno kompliciranije a, dobit patent nego, nego u americi ono, i kad smo gledali koje su to cijene i sve puno na nam se čini da su neki blaži kriteriji sad možda nisam u pravu a, moj, ali to je moj moj subjektivan dojam Uh, hvala. Uh, mladen, kako je vaše ovoga, uh, kako je vaše viđenje, znači AI tehnologije precijenjene, odnosno u kojem dijelu ocijenjene? Uh, pa, ajde ovako, znači tu bi se dosta toga moglo, moglo, moglo malo komentirati, znači ja, ajde ovako, recimo, znači ja imam iskustvo uh, s raznim firmama i s raznim industrijama, ne, znači samo u healthcare-u. I ono što ja nekad dojam je... Uh, ko da smo na placu, ja bi 10 kila AI-a da mi riješi taj problem koji imam. Ali da dakle, kad ljudi nemaju često predođbu uh, što to zapravo je i nekako to gledaju ko magičnu kutiju dosta. Evo, daj mi AI pa nek, nek mi onda to uh, AI riješi. I sad, onda kad ti kreneš s njima pričati, ok, znači, ajmo mi vidjeti koji je vaš problem, koje vi podatke imate i onda se ispostavi da uh, fali zapravo neki preduvjet da uopće možemo krenuti koristiti neke tehnike koje su jale, dakle strojno učenje, znalost o podacima, a, fali dakle osnovni neki data engineering, dakle fali ta faza zapravo i sad na, na tome se po meni zapravo lomi na, najviše, da fali neka platforma, pogotovo za zdravstvo je komplicirano, jer zdravstvo nosi sa sobom isto i regulativu i sigurnost, Znači vidio sam isto jedan podatak negdje da 95% svih krađa identiteta je ja cure za rastavni podaci. Znači to dosta, dosta govori o tome. Znači generalno je teško uvoditi AI bilo gdje jer fali, je, fale je preduvjeti. Jel, dakle kad se ti preduvjeti postave, kad se platforma neka napravi, kad se posloži sve ovo ostalo, tehnike su dosta sa, sazrele. Postoji e, mogućnost da se stvar napravi i onda u tom smislu ne, ja bih rekao da to prvo treba gledati, ne, ne točno zapravo ovaj krajnji dio, ali već zapravo sve ovo drugo što je iza toga gdje zapravo onda negdje se lomimo, a negdje ne. Tako da evo, to, to bi bilo više ovako, dakle oko toga što, što ja vidim kao, kao nešto glavno. A e, generalno isto što još mislim e, da će dobro zaživjeti e, čisto o, iz operativnih nekih razloga, Um, bilo, bilo što, a uh, da omogući uh, doktorima da ih se rastereti. Dakle, sva živa neka administracija. Ali, dakle, oni bi mogli što što napraviti puno više i tu uh, vidim istu analogiju s obrazovanjem. Ja sam inače isto nekad obrazovanju radio, radio sam u algebriji dvije godine, držao strojno učenje. Nekad sam bio i profesor u školi matematike i fizike, svašta kroz karijeru. I onda ono što vidim zajedničko, dakle, kad uspoređujem te dvije profesije, a, profesor izgubi hrpu vremena na nekakve gluposti na administraciju. Najmanje mi još ostane na onaj ljudski dio, a isto je i doktorima. Dakle, oni bi vrlo rado htjeli se rasteretiti sve te neke siline administracije. Tako da ja vidim tu da će iz te potrebe naprosto dosta toga nastati, taj dio da, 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 da će se pokrenuti. Evo, to su, to su neki dijelovi koje ovako vidim Puno, puno, nekih tako faktora, kažem, fali pozadine, zapravo bi se moglo dosta toga, a onda opet, kažem, ova neka potreba, a, mislim da će to isto dosta prevagnuti oko toga što će, što će biti interesantno.